Nakon što je 2 puta prekidana sjednica Zadarske županijske skupštine, danas je ipak održana. No i treći je nastavak počeo burno. Kao što je i najavio, unatoč zabrani sudjelovanja, na sjednici se pojavio vijećnik akcije mladih Marko Pupić-Bakrać. Sjednici je mogao nazočiti samo kao građanin. Nezadovoljstvo vođenjem aktualnog sata, zbog čega je i prvi put prekinuta sjednica, vijećnici akcije mladih ponovno su izrazili, zatraživši da se dopusti postavljanje još 2 vijećnička pitanja koja zbog isteka vremena nisu mogla biti postavljena. Ovo se sve događa radi toga što vi niste htjeli produžiti aktualni sat punih 7 minuta. Molim vas da se nađemo, da porazgovaramo, da 2 gospođe iz SDP-a, pazite, znači ja nikad u životu nisam glasao za SDP, ali meni je bitno da je bilo koji vijećnik, osim ovih vaših, ovi vaši ne trebaju ni pitati ništa. Zatražili su stanku od 15 minuta. Dopušteno im je 5, nakon čega je nastavljen protest. Zabranu daljnjeg sudjelovanja u radu sjednice dobio je uz Pupić, Bakraća i Rubeša. Podržali su ih oporbeni vijećnici. Sjednica je nastavljena županovim odgovorima na vijećnička pitanja postavljena na prvi puta prekinutoj sjednici. Kako nije odgovorio na vijećnička pitanja iz akcije mladih, najavili su daljnji građanski neposluh. Ministarstvo uprave odbilo je prijedlog za raspisivanje referenduma